Evo, čestitke svima. Cesta 403 koja spaja Škurinje i Zagrebačku obalu, znači novu kvalitetu gospodarskog razvoja, prometnog povezivanja Rijeke kao naše najveće luke, ali isto tako znači puno kvalitetniji i jednostavniji život za sve u zapadnom dijelu grada. To praktički znači da su ljudi iz ovoga dijela grada na obilaznici za 2-3 minute i na ovaj način nakon Ploča, nakon Zadra možemo reći da i Rijeka ima autocestu praktički do same obale. Hvala svima koji su radili na ovom projektu, posebno čestitam ministru Butkoviću, Hrvatskim cestama, izvođačima, GP Krku, kolektoru, Euroasfaltu. Ovo je još jedan fascinantan građevinski projekt, puno vijadukata, puno tunela. Nakon druge cijevi tunela Učka ispada da kad god dođemo u Rijeku držimo govore u tunelima, ali to znači da se Hrvatska snažno infrastrukturno razvija i da je ovo dio našeg plana da u ovom desetljeću riješimo sve što je strateški bitno sa mrežom autocesta i mrežom brzih cesta. Čestitke svima. Ovo je prvenstveno u gospodarskom prometnom i gospodarskom prometnom, pa neću reći političkom, gospodarskom i prometnom smislu jedan od najvećih poduhvata ova cesta u posljednje vrijeme. Budući da zbog složenosti izgradnje ove ceste i činjenice da nema Zagrebačke obale bez izgradnje ove ceste, mi smo uspjeli 2016. godine naći financijska sredstva, izgraditi ju i mislim da je to veliko postignuće. I za zapadni dio grada Rijeke, koja će završetkom ove ceste i još ovih 300 metara koji nedostaje do Žabice, koje će grad isprojektirati, a dogovorili smo se da će to izgraditi Hrvatske ceste, Rijeka će biti jedna od rijetkih gradova na Mediteranu koja je uspješno riješila sve svoje prometne probleme. Tako da mislim da je ovo zaista veliki trenutak. Drago mi je da smo ovdje, drago mi je da svjedočimo realizaciji ovog projekta. A što se tiče politike HDZ-a, nije ovo HDZ-ov projekt, ovo je nastranački projekt. Ovo je projekt koji je dugo vremena bio potreban Rijeci, Zagrebačka obala i projektiranje i smisl i Rijeka Gateway projekt je krenuo prije više od 20 godina i ovo je zadnji cestovni projekt, realizacija ovog projekta je zadnji cestovni projekt kako bi dva kontejnerska terminala u Rijeci, to je Brajdica koja je gotova i tamo postoji cesta D404 i Zagrebačka obala sa ovom cestom D403 imali one brojeve i onaj teret u luci Rijeka koji nam je bitan, o kome ja stalno govorim, a to je da pređemo milijun TIU-a. To je target i to ćemo brzo ostvariti. Evo, ovo je zaista veliki dan za Rijeku, cesta D403 ili kako sam je u svom govoru nazvao Mediteranska cesta, spaja Zagrebačku obalu, spaja sami centar grada praktički sa mrežom europskih i hrvatskih autocesta. Cesta spaja Škurinje, Zvonimiru ulicu, ulicu Milutina Baraća, zaista rasterećuje prometnu situaciju u cijeloj Rijeci i drago mi je da najave govore ka tome da možemo očekivati i izgradnju i spajanje s Osječkom ulicom putem dva rotora na čvoru Škurinje. Čvor Orehovica je ugovoren i praktički bi trebala početi njegova izgradnja kroz svega nekoliko tjedana. Čvor Kozala se projektira, integrira se zaobilaznica u tkivo grada i to su bitni i važni prometni projekti. Bitni su u gospodarskom smislu, bitni su za luku. Luka je dio našeg identiteta. Kao što je ministar naglasio, ovo su nadstranački projekti, ovo ostaje generacijama nakon nas. Treba tu politiku malo staviti sa strane i reći da u ovome poslu su svi imali svoj doprinos od urbanističkog planiranja, od onih koji su izgradili cestu, od onih koji su donosili odluke. Ova cesta čeka se 20-ak godina i danas mi je zaista drago da se evo pušta u promet i da će koristiti sve Riječanke i Riječani i naši dragi gosti.